Ako vam se čini da vam menstruacija smanjuje energiju, snagu i kvalitetu života, ovaj video je za vas. Govorit ćemo o tome kako prepoznati obilne menstruacije, kada se treba javiti liječniku i što učiniti kako bismo na vrijeme spriječili njene posljedice na zdravlje. Mi ginekolozi na pregledu postavljamo 2 pitanja obavezno. Koliko dugo traje ciklus i koliko dana traje krvarenje? Ciklus menstrualni je od prvog dana prethodne menstruacije do prvog dana iduće menstruacije. A krvarenje je broj dana koliko dugo traje menstruacija. Važno nam je koliko ste uložaka potrošili za vrijeme te menstruacije, kolika je količina krvi i koliko dugo je trajalo to krvarenje. Standardna količina krvi koja se izgubi za vrijeme menstruacije nije velika. Mi smatramo da je normalna menstruacija ciklus u kome ćete iskoristiti 1 paket normalnih uložaka. Takvo krvarenje će obično trajati 2 do 3 dana, a nakon toga ćete još jedno 2 do 3 dana koristiti dnevne uloške jer će se pojaviti samo oskudno krvarenje. Ali ako mijenjate uložak svakih sat vremena, ako je krvarenje svjetlom krvi ili ako je krvarenje sa obilno zgrušane krvi, to je znak da je ta menstruacija obilna i vi se osjećate iscrpljeno, slabo, osjećate nesvjesticu i to može značajno narušiti vaše zdravlje jer može doći do značajnog gubitka željeza u krvi. Obilne menstruacije se mogu javiti kod mladih djevojaka koji su tek ušli u menstrualni ciklus jer tada se hormonski ciklus još nije uspostavio onako kako bismo mi to očekivali. Pošto nemaju spolne odnose najčešće, ultrazvučni pregled se radi preko trbuha na puni mokraćni mjehur. Tada želimo regulirati taj menstrualni ciklus koji je nepravilan kako ne bi došlo do nastanka i gubitka željeza i nastanka slabosti i vrtoglavice, a ta terapija može ići u 2 pravca. Možemo koristiti kontraceptivne tabletice koje ćemo koristiti par mjeseci i na taj način uspostaviti cikluse ili gestagenu terapiju, znači hormonske tabletice koje ćemo davati samo u drugoj fazi ciklusa i na taj način ćemo spriječiti obilna krvarenja i uspostaviti normalan ciklus kod mladih djevojaka. Najčešće kod mladih djevojaka ne dolaze do nekakvih drugih bolesti, ali neophodno je napraviti pregled ultrazvučni kako bismo isključili postojanje cista ili nekakvih drugih promjena na jajnicima i maternicima i na taj način možemo onda uključiti terapiju.